Zastupnici prekidaju ljetni godišnji odmor i vraćaju se u sabornicu zbog arbitražnog spora sa Slovenijom. Za ovom govornicom govorit će 13 predsjednika klubova i to ne duže od 15 minuta, a ono što bi trebali pokazati je konsenzus kakav su jučer pokazali u vladi. Pa su za isti stol prvi put sjeli predsjednik HDZ-a i predsjednik vlade. Jer mislim da je hrvatski teritorij za koji su ljudi ginuli, ne može se tek tako dopuštati da nam neko prevarom krade. To sigurno nećemo dopuštati. Biće potreban glas 101 zastupnika da bi Hrvatski sabor obvezao vladu da iziđe iz arbitražnog procesa sa Slovenijom. A kad sabor da zeleno svjetlo vladi, vlada će tada obavijestiti sud da izlazi iz arbitraže sa Slovenijom, proglasiti suspenziju i povući hrvatskog arbitra Budimira Vukasa. I time napraviti ono što slovenska vlada tvrdi da se ne može, a to je jednostrano izaći iz postupka. Vladu u Ljubljani demantira slovenski stručnjak za međunarodno pravo. Ako ne postoji više prisna volja jedne zemlje i ako je bitno ugrožen namjer, cilj i namjera, znači suština sporazuma, a to je neovisno suđenje, onda se svakako može izaći iz tog konteksta. Pogačnik ide i korak dalje. Trebalo bi se diplomatskim putem izviniti susjednoj zemlji. Granični spor zagovara komisija Justicija et Pax treba rješavati na međunarodnom sudu. Ako se ne budemo držali međunarodnog prava, onda ostaje samo prevara i sila. Kad bi se dogodilo da u ovom slučaju dođe do blagoslivljanja neprava, to će reći davanja hrvatskoga mora susjednoj zemlji, to će biti primjer za sve one koji žele zgrabiti tuđi teritorij. Zato će Hrvatska požuriti s izlaskom iz ovakvog procesa. Rasprave među zastupnicima ne bi trebalo biti, pa bi izvanredna sjednica sutra trebala i završiti. No dvorana je rezervirana i za četvrtak u slučaju da se sve oduži.